Što se tiče presude Karadžiću, presuda je sa pravnog aspekta više nego jasna poruka kako se tretiraju zločini u koje je Karadžić uključen. Ne samo taj organizovani kriminalni poduhvat, nego generalno i sve ono drugo za što se stavlja tim ljudima na teret, kao što je genocidna namjera i tako dalje. Međutim, sa aspekta poruke čovječanstvu, odnosno konsekvenciji i posljedica u budućnosti, bilo bi puno važnije donijeti određenu odluku kao pravnu konsekvencu da se imena i prezimena tih ljudi i njihova djela ne smiju nikako spominjati uopšte u javnom prostoru. I da spominjanje njih i njihovih djela u javnom prostoru da će biti podvrgnuto pravnim konsekvencama i posljedicama. Dok god mi spominjemo te ljude, to je poruka onima koji imaju slična razmišljanja da se na takav način, sa takvim zločinima može ostaviti trag u vremenu, trag u povijesti i postati povijesna, odnosno historijska ličnost, a čiju ulogu će svako tumačiti shodno svojim nahođenjima. Mislim da je sa aspekta i samih žrtava to možda najbolja zadovoljština kad vi zabranite spominjanje. To su radili, na primjer, i prve civilizacije. U egipatskoj civilizaciji su se imena ljudi koji su nanijeli društvenu, kulturnu i civilizacijsku štetu u povijesnom momentu brisala iz svih zapisa i svih bilješki. Mi znamo da su, na primjer, sa onih pločica sa hieroglifima brisana imena nekih vladara i nekih povijesnih ličnosti, upravo zbog toga što su na taj način ih htjeli izbrisati iz kolektivnog sjećanja. Mislim da je brisanje Karadžića i Mladića iz kolektivnog sjećanja puno važnije od toga koliko će oni ležati u zatvoru i kakvu vrstu kazne će u zatvoru pretrpjeti. Mislim da je i za njih veća kazna to da ih se izbriše iz povijesti. A da je to i prava satisfakcija žrtvama i možda najbolja prevencija da ne dođe do budućih sličnih promišljanja i djelovanja.